Danas na odboru za poljoprivredu imamo zakon o sjemenu kojim se želi nastaviti uništavanje domaćeg proizvodnje sjemena, autohtonog sjemena, 100.000 OPG-ova u Hrvatskoj koje živi od vlastitoga sjemena. To je nastavak pogodovanja multinacionalnim kompanijama i GMO proizvođačima protiv sela i seljaka. Osnovno ljudsko pravo seljaka je da ima svoje vlastito sjeme. Klice sjemena iz prošlosti su naša budućnost. To sjeme je naša budućnost. I sada, kada nismo samo dostatni, kada uvozimo preko 50% poljoprivrednih proizvoda, želi se uništiti domaće autohtono sjeme da bi uvozni lobiji pogodovali i uvozili od 7 multinacionalnih kompanija koje vladaju svjetskim tržištem sjemena. Oni danas u svome prijedlogu zakona žele dodati članak gdje se treba dorađivati domaće sjeme, što je nemoguće u Hrvatskoj da domaći seljak tolike troškove ima doradi sjemena da bi bilo na tržištu. Znači, mora se modificirati i mora se, znači, plaćati velike troškove hrvatski seljak, što je u biti zabranjeno. Ja ovim putem tražim od uvoznih lobija koje ovdje predstavlja naša hrvatska vlada, tražim od ministrice koja pogoduje uvoznim lobijima da povuče ovaj zakon sramotni protiv hrvatskog sela, hrvatskog autohtonog sjemena iz procedure. I ovo malo sjemena i ovo malo OPG-ova i hrvatskog sela u 2/3 Hrvatske će ovim zakonom doslovno biti izbrisano sa zemlje i bit ćemo još ovisniji o uvoznim lobijima i uvozima.